Utorak, 14.8. 2018. Nalazim se na kupalištu Vila Dubrovnik. U kadru je kupalište Đivović. Budući da je popodne, vidi se ogroman broj kupača, kao i svaki dan, na kupalištu Đivović. A baš sad, odakle sam počeo snimati ovaj video, baš sad stojim, hodam zapravo po mulu, po takozvanom mulu Vila Dubrovnik, koji je ovdje potpuno nezakonito montiran 2010. To je željezni mulo, to je željezna konstrukcija sa drvenim pajulima, sa drvenim pomičnim pajulima. Odakle, djeca vole skakat, a do nedavno uz ovaj muvo pristajali su raznovrsni gliseri, uglavnom gliseri, skuteri, pa čak i brod 465DB, koji je hotelu Vila Dubrovnik služio za ilegalnu liniju odavde do gradske luke Dubrovnik. No, mi idemo dalje. Evo, vidim na samom kupalištu Vila Dubrovnik ima svega pet kupača. Evo vidite, svega pet kupača. Ovaj jedan koji upravo sada na mulu sprema se skočit, on je doplivo sa Đivovića, to nije kupač na Vili Dubrovnik. I naravno, ja sam tu koji snimam kao sedmi, ali baš njih koji su ciljano došli na kupalište Vila Dubrovnik je, koliko mogu vidjeti, svega pet. Ja ću obići ovu obalu, uključujući stjenoviti dio. Malo ću trebati preskakat, ali što je tu je. Evo, koračam od zapada prema istoku, budući da je popodnevno vrijeme. Sunce je prilično na zapadu, pa se u nekim kadrovima može pojaviti moja sjena. Ja baš to ne volim kada snimam nešto, ali kažem, na nekim mjestima moram preskakati preko nekih stijena, pa ne mogu baš voditi računa gdje ću staviti nogu, a istovremeno gdje će mi biti sjena, pa hoću li je snimiti ili neću li snimiti. Dakle, ako u nekom kadru bude moja sjena, ja se unaprijed ispričavam. Evo, sad dolazim do jednog mjesta koji je dosta zanimljiv iz jednog razloga koji se može desiti u budućnosti. Naime, jasno je da onaj muo koji je snimljen malo prije nikako nije montiran na odgovarajućem mjestu, jer tamo smeta svima, naročito kupačima s kupališta Đivović, a i
kupačima skupalište Grad Dubrovnik. Tako da sam načuo kako hotelska uprava planira na ovom mjestu napraviti nekakav pristan. Dakle, ovdje, tu negdje, možda čak i ovdje. Možda čak i ovdje planira. Ja sad ne znam gdje oni to smišljaju. U svakom slučaju, ovdje bi kudi kamo manje smetalo kupačima, odnosno u svakom slučaju bi smetalo kupačima skupalište Grad Dubrovnik, gdje god da ono bude izgrađeno, odnosno bude izgrađen pristan. Jer ona mikrolokacija gdje je sadašnja željezna konstrukcija, kao i ovo, jednako smeta kupačima skupališta Grad Dubrovnik, ali razlika je što bi eventualno ova mikrolokacija tu negdje, tu zapravo ne može, tu su podmorske stijene, možda ona koju sam malo prije snimio, nimalo ne bi smetala kupačima skupališta Đivović. Ja ću sada nastaviti preskakat ove stijene da vidimo dokle ću ovako moći hodati. Evo, neizbježna je moja sjena. Sad ću se probati tamo provući. Ako uspijem, vidjet ću dokle ovako mogu pješačiti. Ja još zapravo i ne znam gdje ću me dovesti. Aha, evo ga. Došao sam na jedno lijepo mjesto. Još sam u uvalicu, jedna lijepa uvalica. Tu je čak jedna pličina. Gore je dio hotelske zgrade. U kadru je dio puta Bila Dubrovnik biskupija. A sad je u kadru i kupalište biskupija, kao i legendarni pinji na biskupiji. U pozadini je naravno Belvedere. Ništa ovoga, vidi se, ne mogu proći. Ovdje do ove uvalice dopiru neke skale, ali ne mogu ovdje proći. Ništa, pokušat ću se snaći na neki treći način. Dakle, ja se sad vraćam po ovim stijenama, penjem se, pokušat ću se nekako uspjeti uz ove stijene. Pokušat ću, kažem, nije mi lako jer u jednoj ruci mi je mobitel. Kad snimam ove kadrove, sad, kako se popet? Evo, pokušat ću, evo. Ruku stavim tu, evo, snimat ću gdje stavljam noge. Evo, ne možda provuć. Nekako sam uspio. Za sad proću ovu važnu prepreku. Evo, penjem se. Svladao sam jednu važnu prepreku. Pokušam dalje. To je nespretno jer imam samo jednu ruku na raspolaganju da se njom pomognem. I nekako uz malo napora ipak sam se popeo. I sad još malo
još malo, evo, snimam svoju sjenu. Sve su to loše slike, ali što je tu je. Evo opet moje sjene s druge strane uvale, ali sam se popeo. Uvala je prilično strma, odnosno strme s obale, visoka je, ali ima krasnu dole plažicu. Ima krasnu plažicu. Vidite, opet u kadru je kupalište biskupija i jedan dio puta Vila Dubrovnik biskupija koji smo mi prošle godine probili, ali o tome će biti riječi kasnije kad, ako uopće dođemo do te pozicije, ako među vremenu odavde ne padnemo. Ja ću se potruditi da se to ne dogodi. Sad ja moram tu nekako preskakat, nekako malo i lagano propadam, ali taj dio sam prošao i dolazim do tih skala koje sam malo prije spomenuo, koje su dole vidjele. Sad ću se ovim skalama nastoj spustiti do kraja. Hop! Evo me sad na vrhu tih skala. I sad ću se tim skalama spustiti do kraja te uvalice gdje se nalazi ta plažica. Odnosno, plažica. Gdje može biti plažica, se malo naspe pjesak. Šilop će to odnijet, pa opet i tako da je svake godine se to može popunjavati. Jedna godina je čak bila plaža, oni su reklamirali. Hotel reklamirao kao da je to krasna plažica, čak privatna plažica. Međutim, iz nekog razloga, ona je kao plaža napuštena. Dakle, ovdje krasna se može napraviti ravna ploha, malo betonirati. Kad su već skale tu, skalice od rostvaja za kupače, krasna pozicija. Svakako bolja i ljepša od one tamo gdje su samo malo prije bila pet ljudi na kupanju. Svega pet, zamislite, jedno kupalište, svega pet kupača. Tako je kako je. Tako je kako je. Sad, zanimljivo, gore se penjem i vidim neku plastičnu traku. Čekajte, moram malo bolje pogledati što to znači, koji je to smisao. Vidim plastičnu traku. Čekaj malo. Ovo su ratašca, ovo je pomorsko dobro. Ja vidim s ove strane. Još sam popet. Tu sam i ratašca. Se moram popet. Prebacujem nogu. Da mi je zašto. Pazi ovo. Please do not enter. Čekajte malo. Ovo je obala, ovo je pomorsko dobro. Raštio. Natpis please do not enter. Molimo, ne ulazite. E sad, budući da je to posve nezakonito, ja ću pokušati ovu plastičnu traku nekako prekinuti. Nemam, ali kada sve pa ću pokušati ovako kućnim ključem, ako bude išlo odasta debelo, ja ću pokušati. Ako bude išlo, išlo, ako ne, ništa, malo ide. Eto ga. Sad je to otvoreno. Te kretenske trake nema, ali pazite, ne treba se čuditi. Vlasnik ovog hotela je jedna turska kompanija. Doboš grupa. A pazite, Turci. Što oni znaju, što je Dalmacija, što je to more. Jednostavno, doslovno je pali iz neke druge civilizacije. Blage veze nemaju. Tako da, ta traka je odstranjena. Taj please do not enter ne znači ništa. I idemo i napredemo i dalje. I
forsiramo obarni put prema kopalištu Biskupija. Evo tu koračam, tu unutarnji bazen. Idemo dalje, odam. Šta je ovo, ljudi moji? Šta je ovo? Dragi gosti, prelaženje ovog područja nije dozvoljeno zbog sigurnosnih razloga, te na vlastitu odgovornost napuštate vilu Dubrovnik. Molimo roditelje da se djeca ne igraju ovdje. Na navedenome zahvaljuje vaš vila Dubrovnik team. Dear guests, please note that... Ma neću ovo čitati, ovo je obična kretenarija. Ovo ćemo rasparati. To mogu zaboraviti. Ti Turci jednostavno postoje, a mi ćemo ići tom stazom za koji oni kažu da nije dozvoljeno prolaženje. Teško je tu naći neki detaljčić na ovom lijepom putu. Da je opasan za hodanje. Staza je odlično utabana. Put je probijen prošle godine baš u ovo doba. Ogroman napor kod probijanja ovog obalnog puta je utrošio i napor, i znoj, i vrijeme Hrvoje Margaretić. Udruga Divlja liga vaterpolo mu se i ovom prilikom iznimno zahvaljuje. Evo mi dalje. Ja dalje koračam tim putem. Evo sad ću krenuti malo. Vraću se. Hodat ću malo natrag. Hodat ću u suprotnom pravcu. Da se vidi put iz ovog smjera kako se dolazi, prolazi, hoda. Na nekim mjestima je ovako malo strmije stavljanje konopa, ali samo kao eventualno pomagalo. Ona se opet na toj poziciji. Dole ispod nas je ona uvala o kojoj sam govorio. Evo sad opet koračam našom obalnom stazom Biskupija vila Dubrovnik. Tu mi je malo prispo onaj kretinski natpis. Natpis je baš kretinski, ali ne onoliko koliko onaj natpis "Please do not enter". Zamislite da neko naopće dobro na more, na samoj obali postavlja onako idiotske natpise da plaše ljude. Krasna plažica, krasna uvalica, a oni postavljaju onake natpise. Koji luđaci? Totalni idioti. A što Turci znaju? Što je more, što je Dalmacija? Jednostavno kažem, ponavljam, slučajno se našli pali s Marsa
kupili nešto, a ne znaju ni vrijednost onoga što su kupili. Najveća vrijednost je upravo obala, morska obala. Sad se skalavam na područje kupališta Biskupija. Kojim ću zaokružiti ovaj video snimak o dobar dan. Kojim ću zaokružiti ovaj video snimak koji uključuje Vilu Dubrovnik i Biskupiju, kao i stazu koja ih povezuje. Evo nas na Biskupiji, nedavno uređeno kupalište, u daljini je Belvedere, tamo je Lokrum. I neću se ovdje isključiti, snimit ću još kompletne skale do puta Vlaha Bukovca, dokle izlaze ove najstarije duge skale do mora u Dubrovniku. Evo, sad koračam najstarijim dugim skalama koje vode do mora u Dubrovniku. Evo, ovo je donji dio skala, tu je neka bio volat, bilo bi lijepo da ga se odbnovi. Prošao sam srednji dio skala. I sad ću još malo doći do vrha. Ima krcat u skalinu. Ja sam se zadihao. Sad ću snimiti prema dole, da se vidi ovaj dio skala. Imam portun. I don't need a cookie sign. Eto. Sad sam na putu Vlaha Bukovca. Sad definitivno napuštam Biskupiju. Idem prema Svetom Jakovu, prema samostanu Svetog Jakova, ali tu prekidam video zapis.